Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. U prvoj bujici ovoga tjedna, nadam se da u petak, kao ni prošli, neću imati emisije, naravno pod uvjetom da uđemo u finale, pa da odem eto i ja u Katar, ali na finale. Što se tiče naših vatrenih, od srca čestitke i od naše redakcije i od Z1 i od partnerskih televizija. Uz važnu napomenu, a možete premotati sve emisije koje sam napravio u životu, pa i ove u ovom novom ciklusu, od prve sekunde smo vjerovali u hrvatsku nogometnu reprezentaciju i mi se možemo ponositi s time što smo jedna od rijetkih novinskih redakcija koje ni trenutka nisu sumnjale u njihov uspjeh. Tako je bilo i od samog početka sada i ovom prilikom naročito veliki pozdrav svima, a posebno našem izborniku, Luki Modriću i Dejanu Lovrenu, kojeg su svi napadali, ali bujica je vjerovala u njega. Prokomentirat ćemo večeras mnoge stvari s aspekta povijesne važnosti ovog uspjeha. Jer kad netko kaže da je uspjeh naše nacionalne vrste povijesni, onda moramo znati i zbog čega to zovemo povijesnim uspjehom i zašto nam drugi na tome u krajnjoj liniji zavide. Zbog toga večeras u studiju Bujice pozdravljam dragovoljca Domovinskog rata, hrvatskog branitelja, jer pobjeda je braniteljima, kao što je rekao Dalić, posvećena, uglednog profesora suvremene povijesti, koordinatora odbora DP-a, doktora znanosti Josipa Jurčevića. Profesora Jurčeviću, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i dobro večer svim gledateljima i pridružujem se ovim čestitkama koje ste rekli. Isto smo dijelili to povjerenje u naše veličanstvene nogometaše. Gdje ste gledali Hrvatska, Brazil? Doma sa djecom. Ja imam veliku obitelj, pa onda uvijek bolje u obiteljskom krugu. A osim toga... Ko je najžešće u obitelji navijao? Eto, iskreno mi recite. Pa, najmlađi sin. Dobro. Kod najmlađi sin koji redovito ide na utakmice i slično, ali i ostali smo dijelili uzbuđenja, emociju, tu veliku hrvatsku emociju. Kako se zove najmlađi Jurščević? Najmlađi Jona Javor. Jona Javor, još žešće sad za finale. Idemo sad vidjeti uvodni prilog. Idemo vidjeti lijepa li si, kako su zapjevali vatreni sa vodstvom HNS-a. I idemo čuti te poruke koje paraju uši mnogima, a nama su glazba za uši. Idemo čuti poruku izbornika Dalića u kombinaciji sa pjesmom veličanstvenom našeg Marka Perkovića Thompsona. Hrvatska, kad treba, kad je najvažnije, rekao sam, nikada se počinjujte. Ponos, hrabrost, vjera, domoljublje i Hrvat uvijek uspije. Ovo je za hrvatski narod. Neka uživa Hrvat svaki u cijelom svijetu. Uživajte hrvatski branitelj, ovo je za vas bilo. Ovo na kraju, evo, moj punac u Vukovaru se rasplakao kad je čuo riječ izbornika Dalića, hrvatski branitelj, ovo je bilo za vas. A izbornik nije tu zaboravio ni Hrvate diljem svijeta. Nije zaboravio baš nikog. Pozdravio cijeli hrvatski narod i istaknuo vrijednosti koje su u krajnjoj liniji ne samo po analizi nekih naših analitičara, nego i stranaca koji se čude hrvatskom uspjehu. Dakle, on je istaknuo ponos, hrabrost, vjeru, domoljublje. I kaže, i Hrvat uvijek uspije. Je, dakle, možda bi najprije, evo ja, još se ježim od ovoga što sam vidio, iako sam vidio 20 puta. Smo to dijelili, naravno, svi. Evo, i zadovoljstvo je biti u emisiji gdje napokon možemo govoriti
o nečem veličanstvenom u Hrvatskoj u punom smislu riječi. I to nije mišljenje samo nas koji volimo Hrvatsku domoljuba, takvih je u Hrvatskoj diljem svijeta i u Bosni i Hercegovini naravno najviše. Dakle, ovo je rijetka prigoda da možemo na javnoj sceni vidjeti zapravo ko treba predstavljati Hrvatsku, da vidimo to veliko, nepobjedivo hrvatsko srce. I nije slučajno da je čelna osoba, dakle gospodin Dalić, izbornik, naglasio da to posvećuje braniteljima, jer zapravo da nije bilo branitelja i upravo toga duha pobjedničkog, nevjerovatnog, dakle, zajedništva koje je iskazano 1991. godine, ključne godine hrvatskog opstanka i hrvatske obrane, mi se nikada ne bi obranili, niti bi bilo ove reprezentacije na njih. I puna je svijest, očito, cijele momčadi, vidjeli smo, dakle, taj duh koji kipi, dakle, za tim stolom. I napokon, dakle, da neko je naglašavan to, dakle, na javnoj sceni, nažalost, u institucijama nemamo nikoga ni približno takvog, nego upravo obrnuto, mogli bi reći, veleizdajnike koji nas predstavljaju, tako da je zaista za hrvatsko srce, a takvih je jako puno, kažem, i u Hrvatskoj, BH i u svijetu, pravo zadovoljstvo, evo, vidjeti tu nepobjedivu hrvatsku mladost, neovisnu mladost, i to je zapravo hrvatska budućnost. I tu dimenziju na razne načine opisuju svi svjetski mediji, uključujući one koji su nas pred svaku utakmicu i uoči prvenstva na neki način zanemarivali, ponižavali, iako smo bili drugi na prošlom svjetskom prvenstvu, pa im je i to bilo iznenađenje, iako smo ostvarili cijeli niz rezultata i nakon toga ove protekle 4 godine, ali pred svaku utakmicu mogli smo slušati, pa tako je ovu posljednju, jednu od nevjerovatnih, jel, u takvom ozračju, iako nama nije nevjerovatna, gdje su bile i ozbiljne prognoze da će Brazil pobijediti negdje sa 3-0. To smo mogli čitati, dakle, ne ovdje u okruženju, nego smo mogli čitati u svjetskim medijima. Tako da su svi posle išli i bavili se time odakle i što je to. I na neki način mogli bismo reći da su svi prepoznali to veliko hrvatsko srce i zajedništvo i tu dimenziju koju nema ni jedna druga reprezentacija. Ali kažem, nama je to posebno važno jer svim ostalim zemljama koje se natječu, patriotizam je na neki način udomaćen u svim njihovim institucijama, znači od predsjednika države, vlade, ministara i svako ko je najavljen u sceni, koga plaćaju porezni obveznici, kako bismo rekli, dakle, oni postupaju kao približno kao naši nogometaši. Ono što je također zanimljivo, znači, vi ste povjesničar. Koliko znači ta hrvatska neovisnost? Jer negdje sam pročitao od 1991. godine do danas, dakle, od kad je Hrvatska nezavisna država, nismo bili samo na jednom prvenstvu, čini mi se. Uhvatili smo 3 polufinala. Ispravite me ako griješim, mislim da je 3. Da, 98. Jedno je, čini mi se, Njemačka imala 4 u tom periodu. I sad zamislite da je Hrvatska imala kontinuitet državnosti, što nije imala, jer Avnoj i Zavnoh to nije hrvatska državnost, to je floskula. Znači, da smo imali taj kontinuitet. Evo sad zapravo možemo demontirati taj Avnoj i Zavnoh. Jer da je Hrvatska bila nezavisna, kako nam jugokomunisti danas dociraju, onda bi imala i svoju nogometnu reprezentaciju. A da je imala reprezentaciju, pa non stop bi bili u polufinalu. Mi smo bili 3 puta u polufinalu. Tu smo u rangu Nizozemske, u rangu Brazila i još samo Njemačka, oni su bili 4 puta. Mislim da je to većini u Hrvatskoj jasno. Međutim, to je nama standard, to nije nikako iznenađenje. Naime, ne proizlazi iz javnog života koji kontroliraju, kažem, hrvatski veleizdajnici, nažalost, i svi koji ne vole Hrvatsku. A i o njima ćemo danas. Da, dakle, ovo što ste rekli, sasvim je jasno, jel, da zašto svaka zajednica nacionalna želi imati vlastitu državu, jer ona je zapravo instrument, sredstvo gdje se možete realizirati u punoj mjeri identitetski i ono čemu pripadate. Ukoliko potpadate pod nekakve satrapske režime, totalitarne zločinačke kao što je bio drugi jugoslavenski ili autoritarne potpuno kao što je bio prvi, jasno je što se događalo. Dakle, iz elementarnih činjenica, dakle, da je bilo koji oblik hrvatstva diskriminiran, zatiran, u konačnici i ubijan u doslovnome smislu. Tako da taj duh zajedništva je živio negdje potisnut, jel, i on je buknuo te 1991. I kad smo tada isto obavili nemoguću misiju prema svim procjenama, jel, tada
u odnosu na odnos snaga, dakle nikakve izglede nismo imali prema svim relevantnim procjenama. Isto tako kad nisu ni braniteljima davali izglede 91. Nikakve, što sad ne daju reprezentaciji. Nikakve. Dakle, i sve je išlo po nekim matematičkim mjerljivim kriterijima. Dakle, srbijanski agresor imao sve oružje, imao je političku moć, imao je diplomaciju, dakle sve instrumente, rekli bismo, imao je. Mi nismo imali ništa i bili smo u procesu ustrojavanja i još smo bili duboko, što danas vidimo, već i tada infiltrirani sa neprijateljima hrvatske države u samom srcu države. Kad pogledamo, jel, prvi premijer u Hrvatskoj je bio Mesić, a odmah iza njega je bio Manolić, i to ključne 91. godine, onda mislim da ne moram objašnjavati što to znači. Da ne nabrajam cijeli niz drugih za koje danas zapravo većina u Hrvatskoj vidi ko su bili i šta su radili. Međutim, usprkos toga, dakle, mi smo tada napravili nemoguću misiju i pobjedili. Isto i sada, jel? Bile su mnoge usporedbe da, recimo, Brazil ima više registriranih nogometaša nego što mi imamo stanovnika, jel? I tako dalje. Dakle, svi drugi nekakvi brojčani pokazatelji, kvantitativni, govorili su, jel, da je Hrvatska je dobra, odlični su, talentirani su, ali nemaju nikakvih izgleda. Pogotovo nakon toga što je Brazil igrao zaista veličanstveno u skupini, ovaj, i pokazao je dominaciju. Ali protiv nas nisu loše. Nisu igrali uopće loše. Ne. To je ta razlika, ali poslije ćemo o toj razlici između, recimo, načina na koji mi gledamo na protivnike i, recimo, naši istočni susjedi. Ali dajte da vidimo, profesore, samo da presjećemo malo, jer sam čas nama obećao. Nekoliko kadrova Slavlja od Dubrave do jednog lijepog samostana. Pogledajte. Nije to obična tkanina, srce mi, ko najveća planina. Veliki pozdrav dragim časnama. Namjerno sam to izabrao i znam, mnoga videa ste od suda slali, niko se neće ljutiti što sam njima dao prednost, a Dubrava je izgledala ko New York, ko one njihove tamo avenije. Pa Dubrava je ko New York izgledala. Dubrava je izgledala i 91. Ovaj, veličanstveno. Dubrava i danas u ovoj demografskoj krizi i na svaki drugi način izgleda veličanstveno, i ne samo kada blješti i tako dalje, kad dođete po danu možete vidjeti jednu životnost, i to je najživlji i najpotencijalniji hrvatski, odnosno zagrebački, ovaj, kvart, odnosno četvrt, i to kogo dode tamo, ovaj, to može prepoznati. Ali profesore, da ja vas pitam, zbog čega, recimo, kada Argentina igra sa Engleskom. Malo još naše drage časne. Izvolite, recite. Dakle, i to ima povijesnu dimenziju. Dakle, evo, na neki način, već iz ovog što sam rekao, možete se prepoznati da smo toliko okupirani naše institucije da zapravo nigdje ne možemo vidjeti taj izraz domoljublja, patriotizma koji je običajan, koji je očekivan, koji smo vjerovali, zbog kojih se ginulo. Pa tako isto i crkva, kad odemo u daleku povijest stoljećima nazad, zapravo ne bismo znali tko smo i što smo da nije bilo upravo crkve u Hrvatskoj. Tako da časne i njihovo oduševljenje i ova radost koju smo vidjeli, koju dijele sa većinom hrvatskog naroda, uopće nije nimalo začuđujuća. Dakle, u tom kontekstu Dalić. Jer ta institucija nosila sve što, ovaj, cijelu povijest je nosila i bila glavni oslonac, ne samo vjerski, nego ovaj, i kulturološki, identitetski i politički, jer uvijek smo bili pod nečijom vlašću, dakle, koji je zatirao taj naš specifični suverenistički identitet. Međutim, on je preživio zahvaljujući upravo crkvi kao instituciji u Hrvatskoj stoljećima. Koliko u tom kontekstu znači onaj odlazak Dalića u Međugorje? I koliko to smeta onima koji bježe od križa kod Crni Đava? Kao što vidimo, i cijela momčad, a i izbornik, dakle, nije, evo, sami ste naveli, ali čuli smo u iskazu, dakle, i vjeru pored domoljublja, ponosa,
je naveo kao čimbenik tog duha zajedništva, tog izraza, te snage, te nepobjedive snage, dakle, ili nemoguće misije koju su već obavili naši nogometači ulaskom u polufinale. Zbog čega jedan, recimo, argentinski navijač, nema veze sa što je sad igraju s nama, kad igra nekad s Engleskom, zašto je njima dopušteno to rivalstvo, to suparništvo, koje nije samo sportsko? Znamo što je bilo sa Falklandima, naziv argentinski, sjetit ću se, ovo je, nažalost, nije njihov, da se ne naljute, ispričavam se, jer sam normalno na njihovoj strani. Međutim, zbog čega kod njih, radi tam nekoliko otoka su se tukli s Englezima, pa je taj rivalitet se preslikao na nogomet, jer je jednako bitan i Englezima i Argentincima. Što je loše u tome da imamo taj isti rivalitet sa Srbima? Pa to je potpuno normalno. Mislim, najgori su mi oni, to je sport. Kad pišu to je sport, pa naravno da je to sport. Pa sport je i badminton, sport je i balet je sport. Pa kad gledaš srpsku barelinu, onda ajde. Ali kad gledaš, mislim, umjetničko klizanje, nisam mislio na balet, lapsus, ne? Umjetničko klizanje, recimo, u Srbiji, ima to bi ja volio gledati. Ima elemente baleta umjetničko klizanje. Ima je elemente baleta, dobro, bio je lapsus, već sam rekao, ali zašto sad? Pa to je više od sporta. Šta je nogomet? Dakle, nogomet je natjecanje, ali i gospodarstvo je natjecanje. Dakle, puno toga u životu je na neki način natjecanje, jel? Gdje potičemo jedan drugog da budemo što bolji, da, ne znam, ovdje da zabijemo više golova, ne znam, u gospodarstvu da ostvarimo što bolje financijske ili proizvodne ili tako dalje rezultate, ne znam, u obrazovanju, jel, da ko će više prikupiti znanja i tako dalje, ko će ga bolje moći realizirati, oplemeniti i tako dalje. Tako da nogomet, pogotovo u današnjem svijetu, dakle, on je, osim što je natjecanje, on je i veliki, jedan od najvećih, najprofitabilnijih biznisa, dakle i prihoda, uključujući i u Hrvatskoj. Kad bismo gledali samo koliko je novca doneseno u Hrvatsku preko nogometa, dakle, i koliko je malo utrošeno, jel, u odnosu na to što se dobilo. Jel. I to, mislim, većina gledatelja na neki način, barem iz onih osnovnih podataka kad čujemo koliko je dobio Modrić, koliko je za ovaj transfer, za onaj transfer. Dakle, sve se to prepoznaje. Prema tome, nogomet ima bitno masovno identitetsko značenje, što smo mogli vidjeti prije 4 godine najbolje, kad je već i kod znanstvenika zapravo istopio se po mišljenjima, jel, onaj nacionalni ponos koji je iskazivan 1991. 1995. godine, kad je Hrvatska buktila od radosti, herojstva, oduševljenja. Međutim, to je bio egzaktni pokazatelj prije 4 godine, jel, nakon tog nogometnog uspjeha. To nije bio samo nogometni uspjeh, to je bio uspjeh jednog dubokog duhovnog zajedništva, socijalne solidarnosti koja postoji u Hrvatskoj i koja se specijalno ratovskim metodama sustavno guši. Jel, sve to sam vas htio pitati. Sve više i više. Međutim, mislim da nikada toliko Hrvata, jel, mislim u nacionalnom smislu, to znači i drugih manjinskih etničkih zajednica koje se nacionalno osjećaju Hrvatima, dakle, nikada to tako nije buktilo, nikada u tolikom broju se nije izašlo diljem Hrvatske, ne samo u Zagrebu, nego diljem Hrvatske, diljem svijeta, gdje god su postojali Hrvati i u Bosni i Hercegovini, dakle, gdje god je ta izražavanje sreće, dakle, neću reći proslavu, nego izražavanje sreće, radosti, ponosa, domoljublja, se događalo praktično u svim gradovima, selima i mjestima, tada prije 4 godine. I to je bio dokaz, jel, da ne samo te eksplozije radosti, nego zapravo to je bio dokaz tog jadnog, nesretnog veleizdajničkog stanja u Hrvatskoj, koliko zapravo trpimo, jer nemamo nigdje prigodu, dakle, ni u kulturi, ni u znanosti, ni obrazovanju, ni u javnim medijima koje plaćamo, da ne govorimo u politici i cijelim prijevarama koje se događaju. Dakle, nigdje ne vidimo da postoji ta odgovornost, to zajedništvo i oni koji upravljaju Hrvatskom. Dakle, to je jedna prikrivena diktatura koja se otvoreno događala prije 90. Danas se događa sofisticiranim manipulativnim metodama i to je jedna vrhunska specijalna ratovska struka gdje sudjeluju najbolji znanstvenici, vrhunski psiholozi, socijalni psiholozi, marketingaši i svi ostali propagandisti, dakle stručnjaci za proizvodnju dezinformacije koje razaraju, atomiziraju društvo i ubijaju, odnosno šire malodušje, beznađe i nevjeru. O tome ćemo malo kasnije. Evo, još u vezi s tim jedno pitanje za vas.
Čuli smo u uvodnom prilogu prekrasnu pjesmu Lijepali si. Ona je bila pjesma koja se puštala uvijek na stadionu prije izlaska Hrvatske nogometne reprezentacije, znači nekakva neformalna himna. To je pjesma Marka Perkovića Thompsona koja pjeva o svim našim krajevima, koja je zapravo lijepa, prekrasna pjesma, kao što i ime kaže. I Moja domovina je lijepa pjesma, ali je li malo čudno da su morali promijeniti izvođača? Znači, ima gdje Marko Perković Thompson pjeva i s drugima, tako da ne može biti argument da je više izvođača. Ima i sa više izvođača Lijepali si. Mislim, promijenili su. Jel, čega je to posljedica? Što nam to govori? Vidimo igrače koji razdragano to pjevaju. Pjevali su i Moju domovinu. I zapravo uopće ovo nije tema da ja sad nešto govorim protiv pjesme Moja domovina. Nju ćemo i kasnije čuti također. Prelijepo. Ali ako je već bila Lijepali si, zašto nije ostala, profesor? Ne, dobro, ja ste spomenuli Marka Perkovića Thompsona koji je isto tako ima već povijesno simboličko značenje. Prvo valja reći da je on u ovom poslovnom smislu daleko, daleko najuspješniji estradni umjetnik, pa čak i poduzetnik, rekao bih, u širem smislu u Hrvatskoj. Sve njegove pjesme bile su domoljubne, bez imalo, što je inače uobičajeno u ovoj masovnoj glazbi, dakle, da bude i prostota nekakvih ružnih riječi. Dakle, kod njega u cijelom njegovom opusu svega toga nema. Nego, ima upravo ovo što Dalić govori. Ponos, hrabrost, vjera, domoljublje. To je i karakteristika Thompsonovih pjesama. I sad je isto prigoda da se podsjetimo torture koju je on prošao i ko je sve pjevao po Hrvatskoj i gdje je sve on zabranjivan i šta se sve poduzimalo od institucija veleizdajničkih u Hrvatskoj da ne bi pjevao Marko Perković Thompson, da ga se prešućuje, da ga se zlostavlja na sve moguće načine, onemogućava. Međutim, on je osvojio cijeli jedan mlađi naraštaj do kojeg se nije moglo doprijeti preko institucija i to je glavna zamjerka njemu. To znam po svojoj vlastitoj djeci, dakle, koji su bili oduševljeni sa Markom Perkovićem Thompsonom i to je zapravo bilo jedino što je njima nuđeno u Hrvatskoj. Sve ostale institucije su to zatirale, potirale, manipulirale s time i ubijale, dakle, sve ono plemenito u Hrvatskoj. Tako da je Marko Perković Thompson i njegova sudbina zapravo karakteristična da možemo razumijevati što se sve događa u Hrvatskoj. Tako ali da, vrlo slično da, tako, i sudbine da, reprezentacije. Da, tako, da, naravno, tako da, to ćemo, ja se nadam, kasnije. Jel, da. Dakle, ta paralela se isto tako može pomoći. Dakle, kao što je reprezentacija izniman uspješnik i to svjetskih razmjera, isto tako i Marko Perković Thompson je nevjerojatno uspješan ne samo u Hrvatskoj, nego dijem hrvatskog iseljeništva. Dakle, on je obišao sve kontinente od Australije preko Amerike do Europe, dakle, gdje god ima Hrvata, po Bosni i Hercegovini i drugdje. I uvijek je bilo masovno. Sjećam se jednog njegovog koncerta, dakle, bio sam ih na više, ali ne znam točno prije koliko godina je to bilo, na Maksimirskom stadionu, bila je subota i bila je takva kiša da je koncert odgođen. Stadion je bio pun i na tribinama i dolje na travnjaku. I koncert je odgođen za sutra. I budući je došlo iz tehnike razglasa danas. Da. Dakle, jednostavno se koncert iz tehničkih razloga nije mogao držati. I naravno da je koncert odgođen za jedan dan, budući je bilo puno Hrvata iz cijelog svijeta, ne sam, dakle, iz drugih dijelova Hrvatske i tako dalje. Ja sam očekivao sutra kad sam išao da će to biti poluprazno. Međutim, bilo je jednako puno kao što je bilo i te subote. Dakle, i sudbina Marka Perkovića Thompsona po uspješnosti, dakle, njegovom značenju simboličkom i identitetskom, jednaka je značenju reprezentacije. I kad bismo ušli u represiju koja se događa, pa evo, mogu odmah, pada mi na pamet, prije 4 godine, kad smo u dramatičnim okolnostima, opet herojski, dakle, u nemogućoj misiji, izborili odlazak na svjetsko prvenstvo, da bi se ubila reprezentacija, dakle, dva ključna čovjeka, dakle, Modrić i Lovren, dakle, obrana i napad, dakle, dva stupa, nositelja, dva stožera, bila su izložena ne samo medijskom linču i tako dalje, nego i pravosudnom progonu, što zapravo govori koliko smo duboko infiltrirani sa neprijateljima u našim institucijama. Tako da sudbina Marka Perkovića Thompsona je na neki način reprezentacije kad se gleda u ovom povijesnom našem kontekstu sada ovih 30 godina na neki način je ista i nije čudo da je Marko Perković Thompson, dakle, da je to njegova pjesma, iako se ona izvodi, ne zna se ko je zapravo ne izvodi, bilo i bez autorskim pravima i bez autorskih prava. Ali ajmo sad vidjeti. Jer ona se svuda traži. Ne, to sve dolazi od strane Beograda, budimo realni.
i ovih koje vi nazivate veleizdajnicima, a to su njihovi paževi u Zagrebu, njihovi robovi, njihovi kolonijalisti. Imamo neke iz Brisela, neke još od ranije iz Beograda. Stalno smo s nekim okruženi i opet pobjedimo. Mislim, to je nevjerovatno, ali ajmo sad vidjeti. Možda opet, kako je drama. Evo, i ovdje treba naglasiti, kad ste već spomenuli, dakle, ne treba se čuditi Beograd. Dakle, koliko god je to, dakle, i sa moralnog i političkog aspekta neprihvatljivo, velikosrbijanska agresija, projekt Velike Srbije, srpski svet i tako dalje, dakle, sve ista ta agresivna osvajačka priča, tome se ne treba čuditi, nažalost, jer kroz povijest, ne samo kad se radi o nama, dakle, to je na neki način takva agresivnost, imperijalnost je obilježila cijelu svjetsku povijest, dakle, sa serijom ratova i tako dalje. Ali ono na što se mi moramo fokusirati da se to događa u našim institucijama, dakle, u samostalnoj državi Republici Hrvatskoj, to je ključni problem. To ćemo sad vidjeti. Ali ajmo prvo krenuti od Beograda, s obzirom da je burno, dragi gledatelji, i na Kosovu. A mislim, dobro. Nije toliko burno koliko mediji napuhavaju. Ovi ovdje u Hrvatskoj, neću reći naši, prepisuju od srbijanskih medija, pa onda govore o drami. Vučić je jedna kukavica, ne može on na Kosovo. Tamo su Albanci, nema tamo niti Pedlja, nema tamo Pupovca i takvih. Ne smiju niti pisnuti i moraju poštivati tu mladu državu i svaka čast braći Albancima i držde se. A zašto sve ovo govorim? Radi mnogo razloga. A jedan je i način na koji se navijalo za Hrvatsku, a protiv Brazila. I na Kosovu. Znači, sad ćete vidjeti za sve ove, ne znam kako bi ih nazvao, pa ih neću nazvati, koji kažu to je samo sport, treba biti za Srbe, valjda jel razumijemo bolje taj strani jezik. Ma ne treba. Jer kakav god jezik da pričaju, navijali su za Brazil, protiv Hrvatske. A Albance ne morate ni razumjeti, a čut ćete, pa skoro im je komentator dobio infarkt navijajući za Hrvatsku. Mi smo usporedili dvije vrste navijanja. Navijanje komentatora sa kosovske televizije i, reći ćemo, spikera, to je njihov izraz, sa RTS-a. Pogledajte. Marquinhos, koji mora da pogodi. Marquinhos mora da pogodi 17 metara. Prvi odlučujući penal. Marquinhos, ne. Hrvatska je u polufinalu. Marquinhos Velimaković. Niset Marquinhos, štila me kroci, jasno ću smo finale! Ašte mundur kjoto na ruaši guvez! Čka po dolgo tu! Rodrigo, Neymar, Neymar, evo možda šanse, Neymar, Neymar! Joga Bonito, 1-0! Brazil apsolutno zasluženo vodi. Favoriti kresor të kapinatit Brazilin famoz Qfar suksesi historik i Kroacis Orsic Šansa je gol je 1-1 117. minut Prvi šut u okvir gola Kroacija no čusma finale Kljeri kapor brekulija Čutira kapoj Kroacija Sve ste razumjeli, finale, ali vidiš po boji glasa. A mislim, stvarno ne razumijem ove naše istočne susjede. Brazil ih eliminira. Izgubili su od Brazila, je li tako? Da. Ispada da smo mi njih zapravo osvetili u nogometu i oni ovako. Kako ih nije sramota? Ma dobro, stvari su jasne. Ne samo kad se radi o nogometu, kad gledamo... Evo, dakle, svi se možemo, ili bar oni koji se sjećaju unazad 30 godina, ili oni koji nešto znaju o povijesti, evo, barem 20. stoljeće, može se vidjeti prijateljski odnos albanskog naroda i hrvatskog naroda u mnogim teškim trenucima. Jedan od glavnih ljudi za uopće identitet albanske nacije je Milan Šuflaj, jedan od najobrazovanijih ljudi 20. stoljeća koji je umlačen od velikosrbijanske strukture i domaćih izdajnika u Zagrebu 1931. godine. Tako da, kad uđemo, ovaj reporter albanski, dakle,
nije slučajno, dakle, ovako oduševljen. Jer nogomet je prepoznavanje, ili bi još bolje reći, dakle, ljudi nisu strojevi. Dakle, i čak po religiji ili po nekakvim znanstvenim standardima, središte života je srce, znači emocija. Ja? Tako da se ta emocija, koja je iznimno složena i teško je dokučiti odakle i kako ona potiče itd., da ne ulazimo sad u te elaboracije. Dakle, čovjek je emocija, nogomet je toliko puno značenja ima, a i u svijetu je on prepoznaje se, dakle, preko nogometa se spontano prepoznaje, što smo mogli vidjeti na ovome primjeru, dakle, na koji način beogradska televizija i njihovi mediji doživljavaju uspjehe hrvatskog nogometa, a na koji način naši prijatelji Albanci. To smo vidjeli, evo, i mnogi su Albanci bili dragovoljci u Domovinskom ratu, hrvatski branitelji, pa i mi smo navijali za Švicarsku. Evo, uvijemo i valja posjetiti na hrvatskog generala Rahima Ademija. Jel? I još smo neke generale UČK, recimo Kiki Čolaku i tako, koji tako su ovdje imali nešto manje činove, ali tamo su se tek... Ali ja njega ističem uspuno zbog toga, jer je on također jedna isto žrtva. Dakle, da. On je upućen u Haag i otišao jedini od hrvatskih generala u Haag, u odori hrvatskog generala. I iz Haaga se vratio nakon, čini mi se, 7-8 mjeseci, jer nije bilo nikakvih dokaza. I kad se vratio u Hrvatsku, pravosuđe u Hrvatskoj ga je zlostavljalo, procesuiralo njega, njegovu obitelj proganjalo. E, sad idemo na ove miševe iz ruka. Tako dakle, da sve to povezano. E, kako je povezano? Dragi gledatelji, sad ćete vidjeti, podsjetit ćemo se. Vidjeli smo srbijanskog komentatora. Ovih dana srbijanski tabloidi napadaju i Luku Modrića. Ne sviđa im se, recimo, podatak, činjenica da je Lukin djed ubijen, nažalost, na kućnom pragu prije 31 godinu, 18. ovog mjeseca, kad će se igrati finale, bit će 31 godina, ubijen je od strane četnika, velikosrpskih osvajača, ekstremista, njihovih tamo pomagača, terorista. I sad tabloidi beogradski napadaju Britance koji pišu o tome da je to jedan od mogućih motiva Lukine veličanstvene igre i ponosa i hrvatskog velikog srca. Međutim, nisu samo Informer, Kurir i drugi srpski tabloidi, Blitz, Alo i tako dalje, ti koji napadaju kapetana. Za one kratke pameti vidjet ćete sada i voditelja s državne televizije javne u Hrvatskoj, sa Prisavlja, Aleksandra Stankovića, kojemu je kapetan nogometne reprezentacije Hrvatske, također meta svojedobno. Isto kao i danas srbijanskim tabloidima. Pogledajte. Pitaćete se, a što je s onom Lukinom izjavom da mu je Hrvatska reprezentacija svetinja? Pa, tko vam je kriv što vjerujete u to? Tko vam je kriv što vjerujete u frazu da su nogometaši naši najbolji ambasadori? Oni su, kao i svi mi, najbolji ambasadori sami sebe. Nogomet je zabava, a to što vi imate dojam da netko na travnjaku gine za vas, e pa moguće da je to vaš problem. Priznajte sebi da vjerujete u Zubić Vila i sada ste razočarani što vam Zubić Modrić nije ispod jastuka ostavio čokoladu. Komentirajte vi, ja neću. Pa evo, ja sam, gledajući ga, uplašio se da će čovjek doživjeti infarkt. To je bilo ono vrijeme početnih... Od tolike tuge, žalosti, ogorčenja, negativizma, jel, koje njegov, ne samo boja glasa, nego cijeli body language, kako bi se rekao, dakle, govor tijela, intonacija. Dakle, to je jedna od specijalno ratovskih izdresiranih, rekao bih, istreniranih priča, a ta kampanja se je vodila, naglašavam, najbolje se mogla vidjeti 2018. godine, prije 4 godine, dakle, kada je išla sinhronizirana, dakle, medijska kampanja ovoga tipa sa još žešćim optužbama, blaćenjima i tako dalje, dva ključna čovjeka, dakle, u obrani i u napadu Modrića i Lovrena, a dobili su i pravosudnu potporu. Tako da, znači, cijeli institucijski sustav
u Hrvatskoj, bio je protuhrvatski tada, a danas je još žešće. A tako nije tu da, bio Stanković sam, bio tako, je tu i Jovanović, i onda onaj naravno, neka budala, naravno, ona sjetimo se, bule iz reke neki Fare. Dakle, glavni razlog, dakle, sjetimo se kada je ministar pod kojim je bio i šport, dakle, znanosti, obrazovanja i športa bio gospodin Jovanović, usput i doktor, ne samo liječnik, nego i doktor znanosti, znači obrazovan čovjek pa zna šta radi. On je rekao onu famoznu, grozomornu rečenicu da će isušiti močvaru. I tada je počela kampanja, sjetimo se, kukastoga križa i svega šta je otrpjela nogometna reprezentacija. Sjetimo se Joea Šimunića i njegovog progona. Ja sam bio i vještak Joeu Šimuniću na suđenju i u Lozani, Međunarodnom športskom sudu i na suđenjima svim u Hrvatskoj. I tada suci, dakle, nijednog dokaza nije bilo, vještak FIFA je odustao i tako dalje. Prigovora uopće nije bilo na moju ekspertizu, sve je bilo potpuno jasno. Međutim, na kraju je ipak presuđeno od strane Međunarodnog školskog suda gospodinu Šimuniću. Ja sam ih poslije pitao kako to, jel? Vidjeli ste, dakle, da nema nijednog argumenta, tri odvjetnika FIFA su bila tamo, nisu čak meni ni postavila pitanje o svemu što sam izložio vezano za dom spremlje, jer je to stari hrvatski, to je zaista stari hrvatski pozdrav i to je, dakle, potpuno jasno. I onda sam ih pitao zašto su to napravili. Jel? Onda su oni u OFU, dakle, iza toga rekli da su oni športski sud i da se ne mogu miješati u politiku i da je ovo bio presedan. Jer u svim ranijim slučajevima, naime kad bilo koji športski savez, nogometni, mačevalački i tako dalje, nekog športaša kazni za doping, nešto nešportsko i tako dalje, onda postoji taj međunarodni žalbeni sud, ne ovaj, dakle drugi stupanj. I kažu, uvijek kad se tako nešto dogodi, svi državni mehanizmi nastoje spasiti toga športaša, umanjiti to što je napravio i tako dalje. Kaže, ovo je jedini slučaj da su državne institucije forsirale da se osudi Šimunića. I zbog u Republici toga, Hrvatskoj. Da, u Republici Hrvatskoj. Tad je osnovana udruga Rijeci i tako dalje. Oni govore, recimo, nisu tako revne kad treba, možda su mogli reagirati za Borjane, a to uopće neću uspoređivati, ali on kaže Srpska Dalmacija, Srpski Knin, ovi naši šute. Evo sad vidjet ćemo na ekranu iz tih beogradskih tabloida gdje se napada Luka Modrić. Ali dobro je, dobro. Pogledajte, evo, i sad niko ne reagira. Ne, diplomacija možda šuti, dobro, to njega bodri još da bude bolje. Možda isto oko gospodina Stankovića, dakle, on je preiskusan čovjek i već koliko, 15-20 godina ili koliko već vodi tu emisiju. I zanimljivo je da se on nije mogao suzdržati, dakle, koliko je nabije negativizmom, da se nije mogao suzdržati od ovakve reakcije, iako je znao koji će biti njezin učinak. Čak on će, i on zna isto to tako, dakle, da će s ovim postići kontraučinak, da će sada većini Hrvata kojima nije bilo jasno šta se događa u hrvatskim institucijama, evo pa tako da sam mu ja zahvalan i zahvaljujem, dakle, što je sve ovo rekao, jer svatko ko imalo razmišlja može shvatiti o čemu se radi. Evo, ali da sad ne bi ispalo da na hrvatskoj televiziji bilo je i drugčijih ljudi. Bilo je i oni koji su vjerovali u pobjedu, dragi gledatelji. Oni su neutralizirani. Oni su potirani sa HRT-a pa došli na Z1. Jedan od njih je Željko Pervan. Pogledajte Pervana vizionara kako je vjerovao u pobjedu protiv Brazila. Svjetsko prvenstvo u nogometu. Već nas vidim na Postolju kao prvi. Najbolji smo, a da nismo toga svjesni. Je, je. Tako. Svi se plaše Brazila. Brazil igra fenomenalno. Brazil ovo, Brazil... 5-0! Za nas, garantiram. Koju opalu vrijeme? Molim. Če je onda te tako? Onda mi ni trebamo uopće gore iti. Sjedi dole. Riječ je o tome da mora čovjek imat vjeru u sebe. Moraš ti znat da si najbolji. Drugi to znaju. Brazil ovako, ovako ide na teren, ovako, od straha. Od straha su probljedili, svi, čak i ovakvi. Kad hrvatska nogometna reprezentacija izađe na teren, ma trava ne raste, čovječe. Ko se zadnji smije, najslađe se smije. Iako Željko Pervan
se nije dugo zadržao na Hrvatskoj televiziji. Ne, dakle, sve što je Hrvatsko u institucijama je sustavno neutralizirano. Bilo otkazima, protjerivanjem, iz Hrvatske protjerivanjem, jer 500.000 mladih ljudi, značajan dio njih je otjeran iz institucija, ali drugi su ušučkani na razne načine, najvjerojatnije egzistencijalnom ucijenom. Ali kada je riječ o gospodinu Pervanu, nije slučajno, dakle, ovolika njegova vjera bila i tada, jel, i domoljublje koje on iskazivao, ja ga se dobro sjećam također iz Domovinskog rata iz 1991. godine, koliko je on pridonosio tom duhu zajedništva, dakle, i tom, toj solidarnosti, tom, tom, dakle, kad smo svi bili jedni. Znači, može Stanković, Pervan ne može na HRT. To je obzirom... Zato jer su napali, čini mi se, ne napali. Neki put su bili malo duhoviti kontra Nine Obuljen, gospoje ministarke Plenkovićeve. I makli ih. Ali napali... Najstrašnija ministrica u svakom pogledu u ovom protuhrvatskom smislu. Dakle, toliko toga se događa u kulturi pod njezinom palicom da je to zastrašujuće, ali to zaslužuje posebne, posebne emisije. I sad ćemo vidjeti, dragi gledatelji, na ekranu kako koordinirano djeluju ti mediji. Naprimjer, trn u oku im je Hrvatski tjednik, pa onda imate naslovnice, vidite ovo u sredicu, 24 sata, desno Informer, lijevo Kurir, koji je, čini mi se, čak vlasnički povezan sa 24 sata. I sad oni na jednak način se zgražaju nad naslovnicom Nogometna država Hrvatska, Hrvatskog tjednika, veliki pozdrav kolegi Marijačiću, i onom prije gdje je pozdrav za dom spremni. E sad, gospodine profesore, u čemu je problem? Jesmo država? Jesmo. Jesmo nogometna država? Jesmo. Šta oni hoće? Ali gledajte kako koordinirano djeluju tabloidi Vučićevi u Beogradu i ne znam čiji, ali bliski izgleda i Vučiću u Zagrebu. Što kažete na ovo? Pa ja često u vašim emisijama govorim o veleizdajnicima u hrvatskim institucijama. To je iznimno teška riječ. Jel? I ja sam znanstvenik i odgovorna osoba i ne bi to koristio, zato ne postoji obilje dokaza. I to je riječ zapravo koja objektivno opisuje stanje u Hrvatskoj. Tako da ova sinhronizacija je samo jedan od mnogobrojnih dokaza da ta veleizdaja, dakle, ona se ne događa zbog nekoga u svemira, nego je ona čvrsto institucijski vezana sa agresorskom Srbijom, što možemo opet vidjeti na simbolički, ja to volim ponavljati u vašoj emisiji, dakle, da je danas na vlasti je stranka koja sebi s puno prava tada pripisuje da je bila na čelu Hrvatske, dakle, vodila je Hrvatsku kad se Hrvatska obranila, dakle, HDZ, dakle, stranka koja je osnova ratni zločinac Goran Hadžić, je danas u koaliciji s njima na vlasti. Prema tome, i ta simbioza, jel, u samom vrhu vlasti u Hrvatskoj, da ne govorimo o svemu što se događa u toj perverznoj trgovini, rekao bi. Dakle, tako da to ništa nije slučajno, jel? I ovo što ste pokazali, samo jedan od brojnih primjera koje možemo svakodnevno gledati u informativnom životu. Dakle, da se tematski, kad uđete u tematsku analizu, sadržajnu analizu, mi smo zapravo danas dublje informacijski u jugoslavenskom sustavu, iako smo dio nekakve države u nastanju Europske unije, nego što smo bili prije 90. godine. Dakle, sinhronizacija medija Zagreb-Beograd, odnosno Hrvatska-Srbija i uopće vijesti, jer mi znamo sve što se događa u Srbiji, dakle, ko je s kim bio na estradi, ko se s kim igra, ko s kim ne znam šta radi i tako dalje, pojma nemamo u našim medijima što se događa 100 km ili nešto više u Mariboru, pa, u Ljubljani, Načkanjiži. Pa, evo, vijesti o Kosovo prepisuju iz Beograda, ili im je tako lakše? Da. Dakle, sve to dio jednog specijalnog rata, ali to je opet posebna emisija. Da. Vidit ćemo još sad jedanput tu naslovnicu Hrvatskog tjednika. Zapravo, još ne znam imali na kioscima, mislim da je planulo sve. Interesantan podatak upravo u tom novom broju da je Hrvatska jedna država na svijetu koja je dva puta primljena u FIFA. Prvi puta 1941. godine, tako, drugi puta 1991. kada su im rekli, to su dužnosnici Saveza potvrdili, oni prije, dakle, meni je to i gospodin Marković rekao, dobrodošli natrag kući, su im rekli kad su došli. Da, ali mediji u Hrvatskoj, to vam je možda promaklo, kako je to meni struka, pa pratim što se događa u Hrvatskoj. Jer ovo što se događa danas samo je dio povijesti. Dakle, tada kad se pojavila vijest u Hrvatskoj, evo da smo mi bili članica FIFA već i ranije, išla je medijska kampanja koja se objašnjavala da to nije točno. Dakle, cijeli serijali su pisani o tome kako je primljen, ali zapravo nije potvrđeno i tako dalje i tako dalje.
U ostalom NDH, sjetimo se da su postojali i još postoje nezavisni dragovoljci Hrvatske, kojima je isto kratica NDH. Sjetimo se problema, vi se možete sjetiti, a i većina krajem 80. kada je bila 87. univerzijada, koja je uvijek imala slovo U svuda. Jer je, dobro, ovi međutim, bi mijenjali pa i ABC. Pa se sjetimo onoga Y i one nesretne vjeverice, koliko je muke bilo, kako da ne bude u simbolici da. Slovo U. Ali gledajte šta prolazi. Prolazi recimo lik koji mrzi Hrvatsku toliko da ne navija za njezinu reprezentaciju, koji mrzi Thompsona, koji mrzi Vukovar, koji psuje Vukovar, koji psuje Hrvatsku državu i kojeg, čije kolumne plaća Andrej Plenković preko Nine Obuljen iz državnog proračuna. Pogledajte. U prilikama poput ove, Hrvatska država historijski je savršeno sitna i nevažna. Šta ti mali debili naprave, oni na pozornicu zovu Thompsona. Jebeš Hrvatsku državu. I ti zoveš Thompsona i ti mene pitaš zašto ja ne volim hrvatsku reprezentaciju, pa da, ljudina. Jebo vas Vukovar, Boris Dežulović. To je jedan običan, a neću ni reći prostak, jedan degenerik običan, ulični psovač koji nije zavrijedio nikakvu raspravu, ali simbolizira jedan postotak onih koji umiru kad Livaković obrani. Oni umru, oni dobe srčani udar. Recimo, jedna dimenzija koju bi se dala temeljito znanstveno raspraviti, ući u devijaciju te svijesti. Dakle, da to su obrazovani, naglašavam, to su obrazovani ljudi koji znaju što rade i oni su dio toga specijalnog rata, ali, kako bi rekli, jednostavno laički pukli su. Jel? Dakle, bilo koji hrvatski uspjeh, a pogotovo ovaj svjetski, jel? Dakle, oni pucaju i to možete vidjeti. E sad, ali zanimljivo je to koliko oni u svemu ovome, dakle, nogometna država Hrvatska, neovisni dragovoljci Hrvatske, univerzijada, Thompson kad pjeva, dakle, pogledajte, on ne izriče to samo tonski, on dobiva grčeve u želucu, on se previja kada. Jel? A i trebaš imati onu stvar da dobiješ dakle, Brazil. To je, dakle, kod Dežulovića baš nisam reklo siguran. Bi se psihosomatski, rekli bi psihijatri i liječnici, jel? Dakle, tu se vidi ta duboka devijacija i strenija. Tu se vidi jedno zlo, jedan negativizam. Pa bi bilo zanimljivo dovesti nekakve psihologije, psihijatre da i pustiti ovih budemo nekoliko zvali, prilega, pa da objasne znanstveno dakle, koju to dubinu ima. Ali vidite, to se plaća. Hrvatski tjednik tužbe, kao i Bujica, to financira, to sve mi financiramo, dakle, to sve plaćaju poreznici i obveznici zahvaljujući veleizdajama o hrvatskim institucijama. A pogledajte, jedan od ključnih ljudi tih institucija. I to je svjetski presedan. Naravno. Pogledajte Andreja Plenkovića. Ja vjerujem da ste svi bili u predinfarktnom stanju kad je igrala Hrvatska protiv Brazila. U mnogim situacijama. Vidjeli smo i kolegu s albanske televizije na Kosovu, isto tako. A pogledajte anemično navijanje. Kako to izgleda. Šta je ovo bilo? Dajte još jedan put. Dajte, režija, dajte još jedan put, molim vas, još jedan put. Još jedan put. Evo, ja nisam dobro vidio. Tuga je žalost. Mislite? On rekao bonjour, šta je on rekao? Ne, vidjeli smo nesretnog čovjeka. Nevažno što je rekao, ali dakle, vidi se taj grč također i kod njega, naravno da je... Ili idemo slaviti. Ono... Ne, dakle, nimalo spontano, jel, iskontrolirano, silovano i tako dalje. Strastvenije bi navijao za Ukrajinu, ja sam siguran. Jer je to po zadatku. Ne, za sve protiv Hrvatske bi sigurno... I onda dolazimo do jednog pitanja. Ruše nam se stadioni. Mi dobijemo Brazil. Ruši nam se MIG, mi pobjeđujemo MIG-ovi, nažalost, u ratu. U čemu je onda problem?
Pobjednici u ratu, ruše nam se migovi. Pobjednici u nogometu, ruše nam se stadion. Nemamo nacionalni stadion. Dakle, ponovno, ponavljam. Dakle, Hrvatska nemoguća misija i pobjeda 1991. godine, kao i ova nogometna pobjeda, ne može se tumačiti materijalnim dimenzijama. Dakle, emocija, identitet, dakle, duhovnost u najširem smislu, to je pozadina tih uspjeha ili tih nemogućih misija. Imamo Dežulovića koji strastveno riga po hrvatskoj reprezentaciji i imamo predstavnike vlasti koji vidimo da se ne... Evo, koji su usiljeno, kako možemo njega očekivati da ga ne financiraju? Usiljeni, hladni, nesretni. Ali obećavaju stadion. Vidjet ćemo na Telopu. Sad opet najnovija vijest, dragi gledatelji, danas na Sportskima. Stadion će se graniti. Ne pričamo o najavama, nego o odluci premijera Plenkovića. A kad ono gore 2018. pogledajte, odlučio on i 2018. da ćemo graditi stadion. Pa je sad opet potvrdio. Pa mislim, i Inu je rekao da će... Ostalom vratio je Inu, jel? Pa, jel vidite vi ovo? On već 4 godine obećava nacionalni stadion. Dugačak je popis obećanja. Ne samo u vezi stadiona. Pa i Inu je obećavao, rekli ste. Dakle, gospodarskih i ostalih i tako dalje, tako dalje. Dakle, opet posebna emisija ili posebna knjiga. Da. Ovo je malo drukčija emisija, pa malo želimo neke stvari da vidite. Pa pitali smo mi zapravo Zagrepčane, da sad ne gnjavimo gospodina profesora, vjeruju li oni Andreju Plenkoviću, pa su onda okrivili i Tomaševića. Pogledajte. Hrvatska je ponovno u polufinalu svjetskog prvenstva, a nemamo ni nacionalni stadion. Kako to komentirate? Žalosno, eto, jedna riječ. Mislim, žalosno je da se više ne ulaže u sport. Ruglo grada, države, da nemamo stadion. Pogledaj, to je druge zemlje što su bile koliko iza nas, kakve stadione imaju. Plenković je obećao prije 4 godine, sad je opet obećao da će napraviti. Isto je tako obećavao za Inu, a ništa od toga. Jel mu vi vjerujete? Ne. Je li to možda kod nas obećanje ludom radovanje? Da. Da. Plenković je obećao prije 4 godine, sada opet obećava, tako isto govorio i za Inu. Svašta. Je li obećanje kod nas ludom radovanje? Mislim da je. To je puko obećanje. A što je sa Tomaševićem? On je prije izbora isto rekao da će napraviti, sada ga nije stavio ni u proračun. Svako svašta kaže. A tek se njemu ne može vjerovati. I to žalost. Na naše političare? Nemam komentara. A na naše nogometaše? Najbolji. Građani znaju. Ne, glas naroda je uvijek najspontaniji i najpouzdaniji. Evo, vidi se da ljudi vjeruju vatrenima, ne vjeruju političarima. Da govore spontano i da govore iz srca. I tako da sve ovo što se događa i što smo gledali Dežulovića, Stankovića, rekao bih, korisno je, ali suprotstavlja se svim ovim operacijama u mainstream medijima, u kulturi, obrazovanju i toj jednoj okupaciji duhovnoj koja se događa u Hrvatskoj. Možete li mi pred kraj emisije prokomentirati, to su gledatelji tražili, Sašu Bros i Žarka Puhovskog? Pratili ste, ja neću sad ponavljati šta su govorili. Puhovski na svoj način. Da, a ona, dakle, držeći se za svoga djeda, jel, koji je 10. mega ubojica u cijeloj svjetskoj povijesti 20. stoljeća prema istraživanjima znanstvenika u Americi i Njemačkoj. Tako da to nije nekakva izreka, jel, povjesničara ili ljudi iz Hrvatske. Dakle, to je preuzeto iz stranih znanstvene literature od Amerike do Njemačke. Dakle, Josip Broz Tito je 10. mega ubojica u cijeloj svjetskoj povijesti 20. stoljeća. Dakle, pored Staljina, Hitlera, Mao Tse-tunga. A da znaju i ovi mlađi, ubio je i nogometnu reprezentaciju. Tako da Žarko Puhovski, cijela povijest od Hrvatskog proljeća kao student, kad je jedini svjedočio protiv svojih kolega, svi drugi ljevičari nisu htjeli svjedočiti. Dakle, su svjedočili, zapravo nisu ništa rekli da ne bi opteretili svoje kolege. I on je na nekakvi način, Puhovski je zbog toga što je upravo takav. Dakle, i mediji i ova politika veleizdajnička ga drži cijelo vrijeme kao određenu moralnu vertikalu i kriterij koji određuje što vrijedi, što ne vrijedi u Hrvatskoj. A mi držimo vas. Saša Broz je imala takvih ekscesa, iako je u Hrvatskoj državi zapravo napravila karijeru opet zbog ovog stanja u hrvatskim institucijama koju nije mogla napraviti u Jugoslaviji. Na kraju počeli smo sa Lijepalisi. Mi smo, evo, korektni prema svima i sad ćete vidjeti zaista nezaboravne scene, nikad do sada viđene. Jedna prava eksplozija
iskrenih emocija u Lisinskom, gdje su imali probu pred jedan humanitarni koncert dragi ljudi iz Zagrebačke filharmonije i zbora Ivan Goran Kovačić. I baš u tom trenutku je Hrvatska pobjedila Brazil i pogledajte kako je to tamo izgledalo kad su ti ljudi to saznali. Zaista spektakularno, možda bolje da ih nisam pustio sad kad Tomašević vidi kako iskreno pjevaju u biće svojoj sankcija. Domovini. Biće sankcija ovaj, za Lisinski. Ovaj. Ne daju stadion, hoće murale maknuti zvone Bobana, sad će i na njih. Biće nekih sankcija ili će smanjiti budžet ili već nešto. Da. Argentina. Žao mi, Argentinci su ok, ali šta možemo? Moramo i njih pobijediti. Nama su dragi Argentinci. U Argentini ima puno Hrvata i više stotina Hrvata se vratilo potomaka naših iseljenika iz Argentine i postoji društvo. Ja se družim s njima, ali ovo je športsko natjecanje i naši heroji, naši pobjednici i naša Hrvatska, to je naša reprezentacija. Mi u nju vjerujemo i navijamo za nju i predlažem da tu ovu našu emisiju mi završimo s onim uobičajenim Hrvatska. Da. Evo, završit ćemo, ne znam, neću s Dragom Pilslom, jer ne znam, Srbija je ispala, ali će sad biti za Argentinu ili Hrvatsku, to sad ne znamo. Profesore, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Evo, hvala vam. Pobjeda sutra, preksutra još jedna Bujica, onda finale. Ispričavam se zaista za petak, nisam mogao voditi emisiju i ko bi mene gledao kad je Hrvatska dobila Brazil, to ne bi emisija imala smisla. Na kraju još jedna zamolba i ovim poduzetnicima, ovim pivcima koji kukuriču, ko što su tamo kukurikali ono biblijski kad smo čitali, nemojte se ljudi kladiti na protivnike Hrvatske. I ako imaš 30.000 kuna, nemoj stavljati na Brazil. Stavi na Hrvatsku, pa ćeš dobiti. Tako je i za Argentinu. Nemojte dva put pogriješiti, ma koliko bili pivci. Doviđenja.